Kanada, nekada simbol modernog svijeta, je pod vodstvom vaše quasi-liberalne čizme. Dragi građani, premijeru Trudeau, sloboda, pravo izbora, pravo na život i zdravlje, pravo na rad za mnoge od nas, to su temeljna ljudska prava za koje su milioni građana Europe i svijeta položili svoje živote. Za obranu naših prava i prava naše djece, koje smo stjecali stoljećima, mnogi od nas, uključujući i mene, spremni smo riskirati vlastitu slobodu i položiti vlastite živote. Nažalost, danas su među nama i oni koji gaze te temeljne vrijednosti. Kanada, nekada simbol modernog svijeta, je pod vodstvom vaše quasi-liberalne čizme proteklih mjeseci postala simbol kršenja temeljnih ljudskih prava i građanskih sloboda. Gledali smo kako konjima gaze žene, kako samohranim roditeljima blokirate bankovne račune, da ne mogu platiti djeci školovanje, da ne mogu platiti lijekove, da ne mogu platiti račune za struju i vodu, da ne mogu platiti rate kredita za svoje domove. Za vas su to možda liberalne metode. Međutim, za mnoge građane svijeta to je diktatura najgore vrste. Budite uvjereni da građani svijeta, udruženi, mogu zaustaviti svaki režim koji želi uništiti slobodu građana, bilo bombama, bilo štetnim farmaceutskim proizvodima. Hvala.